Poštovani gledatelji, dobar dan. I ove godine Brodsko-posavska županija raspisala natječaj za dodjelu subvencija za razvoj i unapređenje lovstva. Namijenjen je prvenstveno onima koji pravovaljano raspolažu zajedničkim ili državnim lovištima na području županije. Tako će brojne lovačke udruge i ove godine imati priliku na temelju programa i rada dobiti i do 50% sredstava uplaćene lovozakupnine nazad. U ukupnoj svoti Brodsko-posavska županija će tako u lovstvo vratiti oko 500.000 kuna, a natječaj je otvoren do 15. listopada. Prema interesu lovaca, dakle, taj novac u ovoj godini će se potrošiti za unos pernate divljači, potrošit će se za unos nove kravi zeca. Dio toga novca ići će u prostornu dokumentaciju, odnosno projektnu dokumentaciju za izgradnju novih lovno-tehničkih, lovno-gospodarskih objekata te adaptaciju postojećih. Ove godine uvažavamo i kupnju zemljišta za izgradnju remiza u lovištima, te nabavku repromaterijala za zasijavanje istih. I evo jedna novina, dakle, od ove godine, to su police osiguranja za štete od divljači na divljači, te zaštitu lovno-tehničkih i lovno-gospodarskih objekata. I jedna nova pozicija, dakle, od ove godine idemo pomoći u kupnji repelenata, odnosno kemijskih sredstava za zaštitu lovišta. A krajem ožujka u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje registrirane su 14.254 nezaposlene osobe na području područnog ureda Slavonski Brod, što je za 392 osobe manje nego u prethodnom mjesecu i za 5.148 osoba manje nego u ožujku prošle godine. Razlog tako velikoj razlici u odnosu na godinu ranije svodi se mahom na brisanje iz evidencije. I dalje sve više nezaposlenih žena kojima se velika prilika za zapošljenje otvara u turističkoj sezoni koja se uskoro zahuktava. Vezano uz to, veliki broj poslodavaca iz priobalja već posjetio Slavonski Brod, no nade za mnoge nezaposlene još ima. U ožujku su prijavljena i 422 slobodna radna mjesta, što je neznatni porast u odnosu na mjesec ranije. Što se tiče djelatnosti u kojima su se osobe zapošljavale, najviše osoba je zaposleno u prerađivačkoj industriji 137, zatim djelatnosti pružanja smješta i pripreme usluživanja hrane 115 osoba, zatim građevinarstvo 103 osobe i u trgovini na veliko i malo 81 osoba. Što se tiče ulazaka u evidenciju nezaposlenih, tijekom ožujka 2015. ukupno se prijavilo 934 osobe. A dobra suradnja Zagrebačkog sveučilišta i turističke zajednice grada Slavonskog Broda rezultirala je kvalitetnim projektima. Studenti Ekonomskog fakulteta iz Zagreba, turističkog smjera, na temelju iskustava koje su prikupili prilikom prošlogodišnjeg posjeta gradu, osmislili su projekte koji bi, ukoliko se realiziraju, trebali unaprijediti turizam ovoga područja. Izabrana su dva projekta. Riječ je o literarnom turizmu, odnosno izgradnji tematskog parka koji je inspiriran bajkama Ivane Brlić-Mažuranić, dok je drugi projekt zamišljen kao shopping turizam, odnosno otvaranje outlet centra nekog poznatog brenda koji bi privukao turiste i ujedno ih potaknuo da posjete i ostale atrakcije grada. Prezentacija projekta mogla se vidjeti u likovnom salonu Vladimir Becić, a vrijedni studenti nagrađeni su novčanim nagradama po 1000 kuna i knjigom U Bebrine svega bilo narodnog pripovjedača Mateja Baboselca. Oni su pokazali svoje nekako razmišljanje kako bi to po njima trebalo izgledati i u kom pravcu treba ići. Mislim da ima dosta dobrih ideja koje u svakom slučaju trebamo iskoristiti. Natjecanje u četvrtoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok došlo je do svog 23. kola, a već nekoliko kola na vrhu su se izdvojile dvije ekipe. Tako Marsonija održava dva boda prednosti u odnosu na Bedem iz Ivankova, dok obje ekipe sutra očekuju teška gostovanja. Marsonija ide u Osijek od Grafičar vodovoda, dok će Bedem u Bobotu. Susret između Grafičar vodovoda i Marsonije bit će i sudar dva najbolja strilca lige. Naime, Osječanin Ivan Lišnić prvi je topnik lige s 20 golova, dok ga jedino prati Marsonin napadač Krešimir Trepšić sa 17 golova. Za razliku od susreta s Bobotom, Agrar, trener Ostojić će sutra u Osijeku moći računati na Slaven Barišića, koji je odradio žute kartone, i zamijenit će Brnjića, koji zbog istih neće igrati. U konkurenciju za sastav vraća se i Tihomir Miličić, koji je odradio crveni karton koji je zaradio u Cerniku. Spomenimo i da nema kapetana Marka Čanića, za kojeg je ova sezona završena nakon ozljede ramena.
Poslije porade Čanića, stožerni igrač u obrani, ali tu ne umanjujem ništa ni Josipa Ravlića, ni Luka Kšamovića ili Ferića koji također može odigrati na tome mjestu. I slušajte, rekao sam, koga nema, bez njega se mora. Vraća se Barišić, vraća se Tihost poslije crvenog kartona, ostali smo bez Vrnjića. Imamo još 6 igrača sa 2 žuta kartona. Tako je kako je, po meni ko igra taj je najbolji, nema kukanja. Do kraja dana prevladavat će oblačno i razmjerno vjetrovito vrijeme. U večernjim satima moguća je kiša. Najviša temperatura zraka bit će između 20 i 24 stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije.